pobjedi sa Piruete u svojoj najboljoj sezoni 2015. ovdje pobjedila, a sada već, pa neću reći, teško reći veteranka sa ove, koliko ima, 22 godine, ali dolaze mlađe, ali ne da se tukta miševa, izvrstan nastup je ove godine bio na Zlatnoj Piruete, svi su ostali fascinirani. Da, fantastična sportašica, fizačica koja izvodi, a moram reći, jedan od ljepših trostrukih akslova. Naravno, tu predvode opet ruske klizačice u izvođenju tako teških skokova. Elizavetu smo viđali na velikim klizačkim natjecanjima, kao što ste spomenuli, od, mislim da je prvo njeno svjetsko juniorsko prvenstvo bilo možda čak i 2006. Ali njezina najbolja godina je bila definitivno ta 2015. kad je postala i svjetska i evropska prvakinja. Da, evo sad baš gledam po podacima, Tukta Miševa je prva Ruskinja koja je nakon 10 godina osvojila titulu svjetskog prvenstva 2005. godine. 2005. zadnji puta, i onda 10 godina su Ruskinje čekale da bi mogli doći do tog zlata. To je velika pauza za jednu takvu zemlju kao što je Rusija. I onda je konačno došla Tukta Miševa, uzela to zlato, a nakon nje su došle ove sljedeće. I malo je Tukta Miševa možda palo je drugi plan, ali toliko dobrih klizačica ima Rusija da je to jednostavno teško i popratiti. Sjećate se samo onog legendarnog finala olimpijskih igara u Pjongčangu i borbe za zlatnu medalju između dvije ruske klizačice. Mala nezgoda. Vjerujem da ju to neće omisli. Svakako zanimljivo gledati nacionalno prvenstvo Rusije, koje će biti i izborno prvenstvo za evropsko ove godine. Vjerujem da će i Samodurova i Tukta Miševa pokušati izboriti jedno od tri moguća mjesta u ruskom nacionalnom timu za evropsko prvenstvo u Gracu. Da, Rusija uvijek ima tri mjesta, što je maksimalno za jednu naciju. Još jednom čestitke. Pet puta je stalo na raznim stepenicama pobjedničkog postolja ovdje u Zagrebu. Dva puta, kažem, sada prva zlatna 2015. i nakon male stanke i 2019. godine, ali način na koji je osvojila ovogodišnju zlatnu piruetu zaista fascinira. A dolazi nam nakon Tukta Miševe kao posljednji